Poštovani izaslaniče predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović i ministre zdravstva u Vladi Republike Hrvatske profesore Kujundžić sa svim svojim suradnicima, gospodin Tomislav Dulibić, gospođa Vera Katalinić-Janković, Ružica Palić, Kramarić, Mate Car i Vili Beroš, te Bilebor Drakulić i Danica Kramarić. Poštovani bivši ministar zdravstva Republike Slovenije, dr. Samo Fakin, te bivši ministar zdravstva Republike Hrvatske, profesorica Stavljenić Ana Rukavina i dr. Darko Milinović. Poštovana predsjednica Odbora za zdravstvo i socijalnu politiku Hrvatskog sabora, docentica Ines Strenja, te članovi odbora dr. Vlatko Kopić i dr. Željko Ivanović. Poštovani ravnatelju Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje Lucijan Vukelić sa svojim suradnicima, doktoricom Veroniku Laušin, Martinom Furlan, Hrvojem Jezidićem, te suradnicima iz regionalnih ureda. Poštovana zamjenice pročelnika Gradskog ureda za zdravstvo Ivana Portolan-Pajić i Mirela Šentija Knežević, također srdačno pozdravljam pročelnika Gradskog ureda za zdravstvo, doktora Vjekoslava Jeleća, koji je spriječen ovdje sada biti s nama. Poštovani pročelnici županijskih odjela za zdravstvo, Mileta Sirovec, Ivana Stanić, Sanja Tošić-Grlač, sa svojim suradnicima, te Helena Bandalović i drugi suradnici pročelnika. Poštovani župani županija Ličko-senjske županije, dr. Milinović, i Virovitičko-podravske županije, Igor Andrović. Poštovani ravnatelj Agencije za lijekove i medicinske proizvode, profesor Siniša Tomić. Poštovani i uvijek nazočni predstavnici sindikata na zdravstvenoj sceni Republike Hrvatske, predsjednica Renata Čolinović-Ajić Hrvatskog liječkog sindikata, predsjednica glavnog vijeća Hrvatskog strukovnog sindikata medicinskih sestara i medicinskih tehničara Ankica Prašnjak, predsjednik Hrvatskog samostalnog sindikata zdravstva i socijalne skrbi Stjepan Topolnjak, te naravno udruge uvijek s nama prisutne u zdravstvu, predsjednica Ana Soldo Hrvatske liječničke komore, Hrvoje Pezo Hrvatske dentalne komore, dentalne medicine, zatim Hrvatskog farmaceutskog društva predsjednik Darko Takač, Hrvatske psihološke komore Andreja Bogdan, Hrvatske komore fizioterapeuta Mirjana Grubišić, Koalicije udruga u zdravstvu Ivica Belina, Koordinacija Hrvatske obiteljske medicine Vikica Krolo, te na kraju poštovani pokrovitelji, uz poseban još jedan pozdrav i zahvala našem visokom pokroviteljstvu od predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović, Ministarstvo zdravstva, Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje, Hrvatskom liječničkom zboru, Hrvatskoj liječničkoj komori, Hrvatskom farmaceutskom društvu, Američkoj gospodarskoj komori i inovativnoj farmaceutskoj industriji. Posebna zahvala našim sponzorima, platinastom sponzoru Rošu i njegovom direktoru Miloradu Goševu, te sponzorima AbbVie, MCS Grupi, Ericssonu i MSD-u. Pozdrav predstavnicima farmaceutske industrije i trgovačkih društava. Pozdrav svim ravnateljima, članicama Hrvatske udruge poslodavaca u zdravstvu, njihovim suradnicima i svim nazočnjima iz svih zdravstvenih ustanova iz Republike Hrvatske. Posebna zahvala pozvanim predavačima i predstavnicima medija i svim našim gostima, naravno našem doajenu, gospodinu, bivšem predsjedniku, ravnatelju udruge poslodavaca u zdravstvu Republike Hrvatske, gospodinu Mili Klepi. Dame i gospodo, dobrodošli u Patiju na konferenciju udruge poslodavaca u zdravstvu Republike Hrvatske. Prije svega mislim da ovaj dugački uvodni pozdrav svih onih koje sam ovdje naveo, a posebno pozdravljam one koje nisam osobno naveo ili sam eventualno zaboravio, a za to se ispričavam, svjedoči o tome kolika je vrijednost konferencije udruge poslodavaca u zdravstvu, kao i njenog jesenjeg uobičajenog redovnog kongresa, jer je to scena na kojoj se okupljaju svi čimbenici zdravstvenog sustava Republike Hrvatske. Prije nekoliko godina, u vrijeme kada se podigla
jedna bura, kao što je sada i ova vremenska nepogoda ovdje u Hrvatskoj prisutna, a ta bura je bila na zdravstvenoj sceni Republike Hrvatske od strane jednog čimbenika zdravstvene sceni Republike Hrvatske. Obratio sam se jednom od čelnika te institucije i pitao sam ga nekoliko pitanja u smislu, pa da li vi imate takve i takve ciljeve, nabrojevši doista općenite ciljeve za koje mislim da svi ovdje možemo ih potpisati u smislu prosperiteta, razvoja i unapređenja zdravstvenog sustava Republike Hrvatske. Odgovor je bio da, i mi imamo iste ciljeve. Ali naše metode se razlikuju od vaših iz udruge poslodavaca u zdravstvu. I zato napadamo vas i sve druge čimbenike na zdravstvenoj sceni. Rekao, kakve su to vaše metode? Što želite? Rečeno mi je tada, mi mislimo da jedino revolucionarnim metodama možemo promijeniti sustav. Da staro treba zapaliti, iz pepela staroga, kao Feniks, ptica Feniks, treba se roditi novi sustav. Daljni slijed događaja u zadnje 4 godine znadete dobro, a moj odgovor je bio onaj koji ću danas ponuditi vama. Moj odgovor je sadržavao činjenicu da svijet nije počeo od nas. Da smo naslijedili jedan sustav koji ima svoje vrijednosti i koji nije pripadajući ni jednoj stranci, pa ako hoćete ni jednoj državi, i koji je, rekao bih, nasljedstvo srednje Europe, Europe koje mi pripadamo i koju mi baštinimo. I da taj sustav trebamo unapređivati, graditi, mijenjati, ali isključivo dijalogom. Zato smo danas svi mi ovdje. Da otvoreno kažemo jedni drugima koji su to problemi kroničnog tipa, akutnog tipa, kako odgovoriti na te probleme, da otvoreno porazgovaramo kako primjenjujemo pozitivne zakonske propise, uključujući i naše glavne zakone koji određuju funkcioniranje našeg sustava. Da vidimo gdje su problemi u primjeni tih zakona. Da otvoreno kažemo da li nam je su nam uvjeti rada dobri ili nam nisu dobri. Da otvoreno kažemo zašto nam liječnici odlaze ili zašto ih, kako ih uspijamo zadržati. Da vidimo da li sustav financiranja zdravstvene zaštite adekvatan. Da li su limiti zdravstvenih ustanova dobri ili nisu dobri. Da li izvršavamo sve obveze prema Hrvatskom zavodu zdravstvenog osiguranja ili ne izvršavamo. Da li uredno izvršavamo svoje radne obaveze na pojedinačnoj razini radeći od 8 do 4 ili ipak radimo nešto kraće. Da li postoje problemi u odnosima među zdravstvenim čimbenicima? Da li postoje problemi u saniranju dugova? Da li postoje problemi prema farmaceutskoj industriji? Prema svim drugim čimbenicima zdravstvene sceni? Ovdje smo zato tu da danas i sutra svi otvoreno, bez zadrške i bez uvijanja, kažemo koji su to problemi. Ne da čekamo da nam izvana bilo tko na nos stavlja sve naše probleme, sve naše izazove, a da se mi sami s njima nismo sučelili. Zato vas sve skupa pozivamo da ova 2 dana doprinesemo konstruktivnim dijalogom i iznošenjem svih činjenica koje su zasnovane na relevantnim podacima, da sučelimo mišljenja, da onom novom hrvatskom riječju tvorevinom brainstormingom doprinesemo da ovaj zdravstveni sustav bude bolji, kvalitetniji, učinkovitiji i poželjan za sve naše zdravstvene djelatnike na čelu sa stupom hrvatskog zdravstva, to su liječnici, da žele ostati tu, da žele raditi tu i doprinijeti njegovom unapređenju. Pri tome nemojte zaboraviti da mi u Hrvatskoj, koja ima možda premalo ljudi za ovako lijepu zemlju, ali je prednost da se poznajemo, da se međusobno čak i imenom svi znamo i da u toj konstelaciji obnovite i učvrstite stara prijateljstva, steknete nova, družite se i time doprinesete ujedno da možemo bolje funkcionirati sutra u našim sredinama. Želim vam ugodan boravak ovdje i ugodnu konferenciju iz koje ćemo ponijeti nova znanja i samo jedna poruka za kraj. Sve to ovo što ćemo napraviti ovdje neka bude u cilju da nikad ne zaboravimo one koji su najpotrebniji u ovom sustavu. To su naši pacijenti, to su oni zbog kojih mi radimo i kako je rekao naš čuveni dr. Andrija Štampar,
brinite se za one kojima je pomoć najpotrebnija, a oni bogati će se sami znati snaći za sebe. Hvala vam lijepa.